Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti sa svjetskog nogometnog prvenstva za 29. lipanj 2026. Gospođa Dunja strastveno prati nogomet na SP od 1986. i vodi detaljne bilješke. Dunja Štefan, 83-godišnja stanovnica Zagreba, od 1986. godine strastveno prati sva nogometna svjetska prvenstva, vodeći detaljne bilješke o sastavima, rezultatima i drugim statistikama. Svoje praćenje započela je kada je njezin sin bio bolestan, a od tada je postalo njezina dugogodišnja strast. Sakuplja sličice i pamti igrače, a svoje zapise smatra jednako vrijednima kao i sjećanja sportskih novinara. Alžirski nogometaš Riyad Mahrez pod istragom zbog sumnje u namještanje utakmice. Riyad Mahrez, istaknuti igrač alžirske nogometne reprezentacije, suočava se s istragom zbog mogućeg namještanja rezultata na svjetskom prvenstvu. Sumnje su se pojavile nakon utakmice Alžira i Austrije koja je završila neriješeno 3-3. Taj rezultat osigurao je prolazak obje momčadi u osminu finala, dok je Iran eliminiran. Posebno su analizirane Mahrezove izjave nakon susreta, koje su potaknule daljnje propitivanje regularnosti utakmice. Utakmica je odigrana u skupini H, a njena završnica izazvala je brojne reakcije i usporedbe s prošlim kontroverznim susretima. Marcelo Bielsa napustio klupu Urugvaja nakon debakla na SP-u. Nakon ispadanja Urugvaja u grupnoj fazi svjetskog prvenstva, završio je mandat izbornika Marcela Bielse. Bielsa se oprostio od igrača riječima koje su ih šokirale, izjavivši "i ostavili ste me samog". Detalji o tome što je dovelo do takve izjave nisu navedeni. Grdović podijelio fotografiju s nogometnog SP-a, pjevač Mladen Grdović objavio je fotografiju s nogometnog svjetskog prvenstva. Na fotografiji su vidljivi Franka Batelić i on sam, snimljenoj prije utakmice. Kanada ostvarila povijesni plasman u osminu finala svjetskog prvenstva. Nogometna reprezentacija Kanade ostvarila je povijesni uspjeh plasiravši se prvi put u osminu finala svjetskog prvenstva. Pobjedu nad Južnom Afrikom rezultatom 1:0 osigurao je Steven Eustaquio pogodkom u sudačkoj nadoknadi. Utakmica se odigrala u Los Angelesu. Izbornik Jesse Marsh istaknuo je zajedništvo momčadi kao ključ uspjeha, dok je strijelac Eustaquio izrazio sreću zbog postignutog gola i obećao težak susret u sljedećoj fazi natjecanja protiv Maroka ili Nizozemske. Afrika dominira na svjetskom prvenstvu, samo Tunis nije prošao dalje. Od 10 afričkih nogometnih reprezentacija koje su sudjelovale na svjetskom prvenstvu, samo Tunis nije uspio proći u daljnju fazu natjecanja. Sustav natjecanja, koji omogućuje prolazak trima najboljima iz 8 od 12 skupina, te korištenje usporedbe s rezultatima protivnika koji nisu igrali, otvara mogućnost za takve ishode. Brazil, Njemačka i Nizozemska očekuju teški zadaci na svjetskom prvenstvu. Pratimo 19. dan svjetskog prvenstva u nogometu. Reprezentacije Brazila, Njemačke i Nizozemske suočavaju se s izazovnim utakmicama. Detaljnije informacije o najvažnijim događajima turnira bit će objavljene. Kanada se prvi put plasirala u osminu finala svjetskog prvenstva. Nogometna reprezentacija Kanade osigurala je plasman u osminu finala svjetskog prvenstva nakon pobjede od 1:0 nad Južnom Afrikom u Los Angelesu. Jedini pogodak postigao je Steven Eustaquio u drugoj minuti sudačke nadoknade. Ovim trijumfom Kanada je ostvarila povijesni uspjeh, prvi put se našavši među 16 najboljih momčadi na svijetu. Njihov sljedeći protivnik bit će poznat nakon utakmice Nizozemske i Maroka, a Kanađani će ponovno igrati 4. srpnja. Utakmica je označila početak nokaut faze turnira s 32 momčadi. Hrvatska i Portugal u osmini finala svjetskog prvenstva u Torontu. Nogometne reprezentacije Portugala i Hrvatske odmjerit će snage 2. srpnja u Torontu u sklopu osmine finala svjetskog prvenstva. Utakmica počinje u 19 sati po istočnom vremenu, odnosno u 1 sat ujutro po hrvatskom vremenu. Izbornik Hrvatske, Zlatko Dalić, izjavio je da je Portugal jedan od favorita za osvajanje prvenstva te da će susret biti težak. Hrvatska je u grupnoj fazi pobijedila Ganu s 2:1, a ranije i Panamu, dok je izgubila od Engleske. Dalić je naglasio da je cilj bio proći skupinu te da sada kreće najvažniji dio natjecanja.
Joško Šutalo potencijalno prelazi u bogati svjetski klub nakon nastupa na mundijalu. Nastupi Joška Šutala na svjetskom prvenstvu privukli su pažnju bogatih nogometnih klubova. Postoji mogućnost njegovog transfera u jedan od najmučnijih svjetskih klubova, gdje bi mogao igrati i s poznatim igračima poput Karima Benzeme, Neza i Kalidoua Koulibalya. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.